Ja sam Vedrana Vlahović, po zanimanju sam specijalista abdominalne kirurgije, jedna sasvim obična djevojka koja je zaljubljena u život, svijet i modu. U životu me pokreće jaka mentalna i fizička snaga zbog koje od malena imam urođene radne navike i najbolje funkcioniram u kaosu u kojem sam svakodnevno okružena. Vrijednosti koje me definitivno pokreću su rad, ljubav, emocije, ambicija da budem svakodnevno bolja i u poslovnom i privatnom životu. Za medicinu sam se odlučila na sugestiju mame, na kojoj sam jedan dana zahvalna i na kraju to nije samo posao, već i životni poziv koji ispunjava sve moje snove. Za kirurgiju sam se odlučila na 5. godini medicine, kao za jednu od najizazovnijih grana medicine, što mogu potvrditi i danas. Karijera mi je u konstantnom usponu, stoga ne žalim za svojim odlukama i nadam se da će mi privatni život biti jednako uspješan kao i poslovni. Teške trenutke dobro podnosim jer dajem maksimum od sebe kako po danu, tako i u dugim dežurstvima. Srećom, rijetko imam glavobolje i redovita sam kod stomatologa, ali kada me bol uhvati, tu je Nalgesin i kao nova sam. Dosta zdravo živim, pokušavam maksimalno odmarati u slobodno vrijeme, zeleni smuti i sastavni su dio moga menija i svaki put kada nisam dežurna, bavim sportom. Trčanje mi najviše pomaže da napunim baterije i skupim koncentraciju koja je vrlo bitna u kirurgiji. Pacijenti i njihovo zdravlje su mi na prvom mjestu, tako da sav uložen trud pokazuje da je to bio ispravni put. U današnje vrijeme žene imaju jako veliku ulogu kako u privatnom, tako i u poslovnom životu. Sebe smatram jednom modernom ženom koja jako puno truda ulaže u posao. Moderna okolina to prihvaća i podržava, ali naravno da postoje ljudi koji pruže otpor takvom razmišljanju. Osobno nemam problema s takvim komentarima, a razlog tome je predanost moje profesiji koju živim. Snalazim se jako dobro, jako sam iskrena osoba, istina mi je jako bitna. Također, u ovim današnjim vremenima više se prihvaćaju ljudi poput mene i cijeni se trud, znanje i zalaganje. Neutemeljene i površne komentare brzo sporim argumentima, no oni su vrlo rijetki. Pa sjećam se jedne privatne situacije kada sam putovala iz Dubrovnika prema Zagrebu, imala sam toliko jake menstrualne bolove i mislila sam da ću se one svijesti. U tim nekim trenucima jake boli, koncentriram se na lijepa sjećanja i emocije, a kada ni to ne pomaže, tu je uvijek analgetik Nalgesin.